Sad ono što nas najviše zanima, to je janjci koji se peću, naravno, evo ih ovdje, a tu smo kod našeg domaćina Ive Vrsaljka. Barba Ive, recite vi nama, dva se peču, jeli? Da. Što je ovo, janjac i? Janjac i odojak. Odojak, jeli? Da. Dobro, kad će to biti gotovo? A oko Koliko 6,5. Koliko sati treba da negdje se? oko 2,5 do 3 sata. Jeli, 2,5 do 3? Da, ako Dobro. se lipo peći. Za svoj gušt. Dobro, meni je ovdje vruće, ovdje ima 50 stupnjeva. Da, Mora nam je, neko mora biti vruće da bi neko bilo dobro. Neko mora uživati. Neko Mora. Mora neko. A evo ovdje meni sad prevruće da se malo pomaknite, ovo ja više ne mogu ovdje stati, pa ću malo evo kod bake i dida naših, evo bako, je li vama vruće sad ovdje? Pa, Dobro je, jel? mi smo star, nam A nije... nama... Mora još. Dobro je, kako je evo na selu živjeti? Vama lijepo, je li tako? Dobro, lijepo je nam. A, dobro? Dokmrt naša nam je lijepo. Eto. A dide, koliko imate godina? A više nego lani jedno. Više nego lani, jel? Koliko je to? Koliko otprilike? 80 i u petom. 85. Eto. A vi bako? A ja men sad u 10. men 82. Eto, 82. U 10. sad mjesec. 82. 82 pune, eto. Pune. Odlično. Evo, bako, što je ovo ovdje? Kruh. Kruh ispod peke, jel? To je ovaj što smo vidjeli. Malo kapule, jel? Što ima ovdje? Kapule i vina. A vidite, prište, bolje ste vidjeti, vam tim smeta. Dobro, evo, vidite, ima tamo, evo i grožđa vidimo. Ima ovdje puža. Puža ima. A vidi puža. Hoćemo baciti na žar? A, mogli bi, ovo je na žar, jel? Malo puža na žar. dobro. Vidite, što vi najviše volite? Koju hranu? Što idete najviše? A što trebi? Što trebi, jel? Jednako. Hoćete probati janjite sad poslije malo, to isto paše, jel? To To bi moglo, jel? To ne paše. A malo vina poslije toga, jel? Mora ići više. Može i više, jel? Dobro. Evo, odlično. Idemo se mi malo sada odmoriti dok ovo ne bude gotovo. Idemo dalje mi vidjeti. Tako.